Slobodan pad nogometaša Cibalije nastavljen je i prošle subote. Solin je iznova pokazao da ima protuigru za nebesko plave. Nakon domaće pobjede i vinkovačkog remija u prvom dijelu prvenstva, Solinjani su u trećem krugu pobjedili i u Vinkovcima. Nestvarno zvuči podatak da je u zadnjih 8 utakmica Cibalija od moguća 24 osvojila samo trećinu bodova, 8. S druge strane, Zagreb je pobjedio 8 za redom, pa su Pjesnici i nebesko plavi zamijenili mjesta na ljestvici. Sa plus 6 doći na minus 10, to je zbilja nemoguće. Jednostavno, mene osobno ubija to razmišljanje o svemu tome i vraćati se unazad. Naravno, najteže je to da sam i da smo, tako da jednostavno ne znam. U klubu se bave svakodnevnim analizama rezultatskog posrtaja. Uzroke nije jednostavno detektirati, ali prekretnicu jest. Ona utakmica sa Pomorcem, gdje smo imali već 3 boda uknjiženo i gdje smo u jednoj sekundi prokuckali 2 boda, mislim da od tada je to krenulo na neki način izbrdo. O naslovu prvaka Cibalija sada može samo maštati. Zagreb je odmaglio predaleko, a što je još gore, Gorica se primaknula na samo bod za ostatka. Nije daleko ni Inter, Zaprešićani su na minus 4. Onako kako nebesko plavi trenutno izgledaju, imaju se čemu nadati i jedni i drugi. Podsjećamo, drugo mjesto vodi u dodatne kvalifikacije za ulazak u prvu ligu. Mi iz kola u kolo radimo tako puno gluposti i ne znam šta bi rekao. Evo, ovim kolom smo ponovo vratili Inter Zaprešić u život koji je već porazom kući od Gorice bio definitivno isključen iz svih kombinacija, ali pod uvjetom da smo mi dobili Solina. Do kraja osnovnog dijela sezone još je 6 kola, na stolu je dakle 18 bodova i borba za drugo mjesto potpuno je otvorena. Sljedeće 28. kolo na rasporedu je već u srijedu kada Cibalija gostuje u Svetom Ivanu Zelini. Zelina je posljednja na ljestvici i davno otpisana, međutim, imajući u vidu aktualnu formu nebesko-plavih, nitko ovoga trenutka ne može ustvrditi da je Cibalija u toj utakmici favorit.